Medicinska sestra Zvjezdica Perušić već 40 godina radi u klinici za otorinolaringologiju Riječkog KBC-a. Ja sam glavna sestra odjela opće i dječje otorinolaringologije. Opis posla, vodim odjel. Znači, kolege, sa kolegama sam zadovoljna. A zadovoljna je, kaže, i poslom, jer da nije, ne bi tamo provela cijeli svoj radni vijek. I dok sestra Zvjezdica broji 40 godina rada, klinika za otorinolaringologiju i kirurgiju glave i vrata ove godine bilježi 60 godina postojanja. Najčešće rješavamo, znači, problematiku redovno ORL je uho, nos i grlo, znači problematiku uha, od upalnih stanja pa do operacija, problema sa nosom, od alergije koje rješavamo ambulantno do operacija polipa u nosu, tumoroznih tvorbi. Što se tiče samoga grla, tu zapravo pokrivamo cijelo područje glave i vrata. Dnevno kroz ambulantu prođe 100 pacijenata. U našoj klinici u odjelnom dijelu imamo 2 operacione sale gdje se liječi trenutno zbog situacije sa koronom nešto manje, ali unatrag do tog stanja imali smo oko 1500 pacijenata godišnje. Glavna sestra Ivona Perković članica je tima klinike od 2010. godine, a ovdje je, kaže, njezin drugi dom. Priznam da sam jako zadovoljna sa kolektivom u kojem radim. Znači, osim što smo dobre kolege, mi se družimo i privatno, tako da imamo često nakon posla znamo imati neke zabave, organiziramo. Mislim da je COVID učinio svoje, pa su se ljudi malo još i ekstra zbrižili. U klinici se provodi sveobuhvatna dijagnostika kao i kirurško liječenje bolesti uha, grla i nosa. Uigrani tim uvijek je na raspolaganju svojim pacijentima. Koja radi cjelokupna, od nemedicinskog osoblja pa do znači liječnika koji rade na klinici, su odlično organizirani, vrlo vrijedni, koji pomažu svakodnevnom radu na samoj klinici, što ambulantno do ovog bolničkog liječenja, i da takvu ekipu bi čovjek samo poželio imati. Klinika već 60 godina održava bogatu stručnu i znanstvenu djelatnost, a uz to kontinuirano uvodi nove metode u dijagnostici i liječenju.